Dobar dan! Napokon je došlo vrijeme za predstavljanje mog najdražeg jela. Riječ je o brzim njokima bez krumpira, koje ću danas napraviti u saftu ili sosu od paradajza i crnoga vina. Za ovo jelo potrebno nam je jedan veći crveni luk, 2 do 3 češnja češnjaka, meso, svinjetina ili junetina narezana na komadiće za gulaš, pasirana rajčica, odnosno paradajz, deci do deci i po crnoga vina, sol, lovor i ružmarin. Za njoke nam je potrebno brašno, jaje i voda. Za početak ćemo očistiti crveni luk i narezati ga na komadiće. Stavite što više crvenog luka jer ono daje gustoću cijelom tom sosu. Narezala sam i drugu polovicu crvenog luka. Ubacujem u posudu u kojoj ćemo to sve dinstati, odnosno pirjati. Evo, pogledajte koliko tu toga ima, to znači s time dobivamo gustoću našeg sosa. U posudu koju ćemo pirjati dodat ću malo ulja i upaliti da se počne pirjati. Za to vrijeme ću narezati češnjak. Još koji puta prođite nožem da ih još malo smanjite, ove sve komadiće. Tako. I sad ćemo to prebaciti u posudu kod luka koji je lagano već počeo krčkati. Malo ćemo miješati da nam ne zagori. Poklopit ćemo, stavit ćemo da ima malo zraka, da ne bi baš prenaglo se osjetio neki čudan miris iznutra. I evo, za par minuta ćemo provjeriti stanje. Provjerit ćemo naš luk. Evo, postao je staklast. I unutra sada možemo ubaciti meso i malo posoliti da meso pusti svoju vodicu. Malo ćemo to promiješati. Posoliti znači. I pustiti da se pirja jedno 10 do 15 minuta. Uklopit ćemo ga opet, tako da meso može bolje pustiti svoje sokove. Provjerit ćemo naše kuharske čarolije. Evo, ovo izgleda dovoljno dobro da se unutra može dodati paradajz. A par minuta nakon toga dodat ćemo i vino. Ovo dobro sastružite i promiješajte. Poklopite da se i dalje dinsta. Pa ćemo za 2 do 3 minute dodati vino. Bacit ćemo pogled. Ovo je fino počelo krčkati, u to ćemo dodati vino. Dobro promiješati. Ubaciti lovor i ružmarin. Imam lovor ovako, to ima svugdje za kupiti. Obično se stavlja ružmarin koja je grančica pa ga je lakše izvaditi. Kako to trenutno nemam, ja ću ubaciti samo par ovako za aromu. Opet ćemo sve promiješati i poklopiti da se dalje krčka. Provjerit ćemo naš sos. Evo, to još uvijek fino krčka. Možete vidjeti kako je fino gust. I dok on ovako krčka, mi ćemo napraviti naše njoke bez krumpira.
Znači sad ćemo napraviti naše njoke bez krumpira. Dodat ću malo soli. Ovo su vrlo brzi zapravo njoki bez krumpira, jer u današnje vrijeme rijetko tko ima vremena praviti prave domaće njoke sa kuhanjem krumpira i gnječenjem i svime ostalim. Tako da evo, znači u tijesto sam dodala malo soli i dodala sam jedno jaje. To ćemo prvo lagano zamijesiti. Da bi tijesto dobilo na gibkosti, stavit ćemo malo ulja. Evo ga. Opet malo promiješati i dodavati vode dok nam tijesto ne bude glatko da može ići u kuhanje. Ako nam ovo vode bude malo, dodat ćemo još. Tijesto se relativno brzo napravi. Znači moramo dobiti jednoličnu smjesu. Ako vam smjesa bude malo rijeđa, dodajte žlicu do 2 brašna da je zagustite. Evo vidi se koliko je sada smjesa bolja. Kad je dobro sjedinimo, naši njoki su spremni za kuhanje. U posudu ćemo staviti vodu i uključiti da proključa. Sol ćemo dodati kada voda zakipi. Voda je prokuhala. Stavit ćemo unutra malo soli. Ako ste imali vatru na najjače da voda zakipi, sad je smanjite. Uzmite jednu čistu žlicu, uronite je u vodu koja kipi i onda laganim pokretima uzimajte male smjese i uranjajte u vodu. I svaki put kad ostavite jedan njok unutra, opet uronite žlicu do kraja, jer na taj način sami njoki skliznu u vodu koja kuha. Skoro svi naši njoki se kuhaju. Imamo evo još par komada. Ovo je bio zadnji. Poklopit ćemo nazad, ali ostaviti malo da unutra ulazi zrak. Njoki se kuhaju 10 minuta nakon što voda opet prokuha. S obzirom da je ručak skoro gotov, probat ću ga da vidim da li nešto još treba dodati. Malo je kiseliji s obzirom na paradajz, pa ću dodati malo šećera da ta kiselost se izgubi. Naš sos je gotov. 10 minuta je prošlo. Isključit ćemo njoke i vaditi u posudu sa strane, spremne za serviranje. Uzmite neku rupičastu žlicu, možete i veću od ove moje, jer ćete ih onda brže izvaditi. Malo su nepravilnog oblika u odnosu na one kupovne njoke, ali to je draž domaćih spremljenih njoka bez krumpira. Naši njoki su skoro svi vani. Jelo za današnji ručak je gotovo, poslužit ćemo ga kao što ste vidjeli sa zelenom salatom. Ako vam se recept dopao, podijelite ga sa svojim prijateljima. Do idućeg gledanja. Bye!